U pratnji predsjednika Republike Zorana Milanovića i dekana Žejka Sudarića, gradonačelnik Vukovara Ivan Penava, obišao je nove prostore veleučilišta Lavoslav Ružička koje se nalazi u Borovom naselju. Nekadašnji radnički dom obnovljen je najvećim dijelom sredstvima Europske unije koji će svojim prostornim kapacitetima i uvjetima omogućiti nastavak razvoja u Vukovarskom veleučilištu, primjenu novih programa i nadamo se svakako novim studentima i stručnim kadrovima u gradu Vukovaru. Nove prostore gradonačelnik je obišao nakon obilježavanja 31. obljetnice pogibije Blage Zadre. A ovakvim projektima, kaže, sve poginule branitelje čine pobjednicima. Zbog ovakvih stvari koje zadržavaju ljude u prostoru, koje na primjeru grada vukovara koji je bio sravljen sa zemljom gdje su nam crkve bile porušene gdje branitelji tijekom rata niti jednu crkvu nisu dotakli a kamoli oštetili kad smo prognani iz ovog grada kad je vukovar pao naše crkve su minirane srušene međutim upornošću energijom ljubavlju smo svoj grad uspjeli podići iz pepela ukupna vrijednost obnove bila je 66 milijuna kuna od čega iz Europske unije stiglo 40 milijuna ostatak su u iznosu od 17,8 milijuna su financirali fond za obnovu i razvoj grada Vukovara i grad